Brajevo pismo ili brajca je reljefno točkasto pismo za slijepe. Za tvorbu znakova koristi se šest točaka, takozvana šesto točka, postavljenih u dva stupca po tri točke, od kojih se različitim kombiniranjem mogu dobiti 63 znaka. Od jedne ili kombinacijom dviju ili više točaka dobivamo određeno slovo, matematički znak, notni znak ili znakove interpunkcije točke unutar šesta točke su numerirane. Lijeva okomica sastoji se od točaka 1, 2 i 3, a desna od točaka 4, 5 i 6. Brajica se piše pomoću tablice sa šilom ili mehaničkog stroja za pisanje, a u novije doba i računalom. Tablica se sastoji od dva preklopna dijela, između kojih se stavlja papir za pisanje. Na gornjem dijelu tablice Nalaze se pravokutni otvori kroz koje se šilom utiskuju slova u polukuglasta udubljenja na donjoj podlozi. Ono što je olovka videćima, to je šilo slijepima. Svaki pravokutni otvor je predviđen za jednu šesto točku. Piše se, odnosno, utiskuje šilom, s desna na lijevo, slovo po slovo. Kada je tekst napisan, papir se vadi iz tablice. Kako bi se tekst mogao pročitati, potrebno je papir okrenuti, tako da se slova u reljefu mogu očitati prstima. Čita se s lijeva na desno. Ovo je primjer teksta za čitanje. Napisana je riječ mama. Točke označene crnom bojom su ispupčene i predstavljaju slovo. Pisaći stroj Perkins je najpoznatiji stroj za pisanje brajicom. Radi na principu običnog mehaničkog stroja za pisanje sastoji se od metalnog kućišta, ručke za prijenos i sedam tipki, od kojih je njih šest za pisanje slova, a sedma određuje razmak među riječima. Kombinacijom pritiska na šest tipki otiskuje se određeno brajevo slovo ili znak. Svaka od tipki za pisanje slova ima svoj broj, od 1 do 6, pa primjerice, istovremenim pritiskom prve i druge tipke otiskujemo malo slovo B ili pritiskom prve i četvrte tipke otiskujemo malo slovo C. Perkinsov stroj omogućuje jednostavnije, brže i urednije pisanje, te čitanje bez okretanja papira. Sustav pisanja i čitanja za slijepe, poznat kod nas pod nazivom Brajica, osmislio je slijepi Louis Braj još 30. godina 19. stoljeća. Zahvaljujući njenoj praktičnosti, logičnosti i univerzalnoj primjenjivosti, postala je opće prihvaćena, te je danas standardno pismo za slijepe u cijelom svijetu.